Aktivisti socijalne samoposluge od ponedjeljka do srijede su na Filozofskom fakultetu u Rijeci, gdje od 9 do 12 sati prikupljaju hranu i higijenske potrepštine za 1000 najugroženijih riječkih obitelji. Socijalna samoposluga djeluje u Rijeci već godinu dana, a eto ovoga su ponedjeljka prvi puta sa svojom hvale vrijednom akcijom prikupljanja pomoći za najugroženije sugrađane došli do jedne visokoškolske ustanove Filozofskog fakulteta u Rijeci. Filozofski je fakultet među najotvorenijim visokoškolskim ustanovama u Rijeci u stalnoj interakciji sa zajednicom u kojoj djeluje, pa i ne čudi da su se spremno uključili i u ovu akciju. Rastući problem, možda najvažniji problem u Hrvatskoj, u hrvatskom društvu, siromaštvo. Na to jasno treba reagirati i postoje dvije moguće reakcije, a to su ovakve građanske inicijative i to je sjajna stvar i zaista mi ćemo na to reagirati i kao fakultet, ali i cijela akademska zajednica, Riječka akademska zajednica. Mi smo reagirali i to očekujemo od njih. Također pozivam ovim putem sve svoje zaposlenike, još jednom sve ostale fakultete tu na kampusu, ali sve naše susjede. U akciji se prikuplja hrana i higijenske potrepštine, a moguće su i manje novčane donacije. Usluge socijalne samoposluge trenutno koristi oko 1000 riječkih obitelji, a osnovni je kriterij prihod koji ne smije prelaziti 500 kuna. Akcija prikupljanja pomoći za socijalnu samoposlugu trajat će na Filozofskom fakultetu i tijekom utorka i srijede od 9 do 12 sati, a svojim donacijama, osim zaposlenika i studenata ovog fakulteta, mogu se priključiti i ostali djelatnici i studenti na kampusu, kao i mještani Trsata, Krimeje i Vežice, čije su donacije također dobrodošle. Osim zaposlenika fakulteta i studenata i studentice, ja se nadam da će biti odaziv i ljudi koji žive znači na Trsatu i u blizini Vojak Krimeja. Nadam se da će oni isto doći putem evo medija vidjeti da se ovo dešava. Ovo je jedna samo nizu akcija socijalne samoposluge koje oni provode. Oni su svaki petak na korzu uz pomoć istaknutih i kulturnih djelatnika i istaknutih Riječana i Riječanki skupljaju priloge. U trgovačkim centrima u Rijeci su isto vikendom. Siromaštvo nije izbor, pružanje pomoći jest. Da parafraziramo slogan ove hvale vrijedne inicijative, stoga pozivamo svih da izaberu pružanje pomoći potrebitima.